Ona rastura čega god da se uhvati i prvoklasno realizira svaki dodijeljeni zadatak. On briljira cijeli svoj životni mandat, nominiran za kategoriju znao puno, a nije bahat. Za Grit bi im dodijelila titulu prvaka, bez premca kompetentni, ali tu postoji kvaka. Dobrodošli u životni prostor uber sposobnih ljudi, gdje im poster umjesto prezimena na vratima piše, gdje se postignuće amortizira ili skroz naskroz briše, gdje se minimizira vrijednost vlastitog truda, gdje magnituda samoprijekora razara sliku o sebi. Zvuči poznato? Znam, obraćam se tebi. Tebi koji si ostvario suradnju s vanjskim lokusom kontrole i ukinuo si dozvole za osjetiti zadovoljstvo. Tebi koji si potpisao ugovor na samorazbojstvo u kojem stoji da uspjehe pripisuješ ovim i onim eksternim faktorima. Nikad samom sebi, nikad svojim zaslugama, nikad svojim naporima. Sve što ti napraviš i onako može svako. Sve što ostvariš, ostvario si jer je to bila šaša za tebe. I iako posjeduješ riznično impresivna znanja za razliku od blefera šta pucaju od samopouzdanja, strepiš jer znaš koliko ti još ostaje za spoznat, koliko informacija ne poznaš i za koliko tek trebaš doznat. Strahuješ da će te jednoga dana uhvatiti nespremnog pred svijetom, da će te razotkriti i napokon ustanoviti da nisi baš meritoran ko što se priča, da si bez pokrića uspio omamiti sve oko sebe. Pa se trsiš, trudiš, iz petnih žila dokazat, upinješ svim silama da uspiješ opravdati povjerenje što se u tebe ima. Da dokažeš i bitnima i nebitnima da stvarno valjaš. Dok bitne nemaš šta u svoju vrijednost uvjeravati nebitnim, tek nemaš šta pojašnjavati tko si. I ove te rime možda stvarno nakratko taknu, ali sutra ćeš kladim se opet po starom. Tuđe riječi ustuknu i za čas se maknu čim dođe vrijeme da te približi sebi. Jer nema tih drugih koji te mogu osnažiti, nema te vanjske validacije koja može ublažiti osjećaj nepotpunosti kad ne priznaješ sam sebe. Potapšaj se po ramenu dok si goloruk i prsnog autosuosjećanja navuci na leđa. Ne krđa samo sabotaže zauvijek splasne. Umjesto tuđih riječi o tebi, nek tvoje budu glasne.